Ja te pitan kako je rekao, nisam ja... A i cijele naše? Godine nisam nisam sam. Cijele? Cijele. Nije ti pola pola. Cijele, to je da pali. Da li je dva? Ako nije, ja da... Ako nije, ja da... Ako nije, ja da... Ovo je vrelo bune. Znači, direktno ispod stene izbija vrlo, vrlo širok tok. A stena kako izgleda? Ortasya'nın bandını tutar. Yurt ikinci yer.